Predsjedavajuća, poštovani kolege, ja sam se javio da u ime poslanika naše stranke, Demokratske fronte i Socijaldemokratske partije, iznesem naš stav po ovom pitanju. Mi smo ljudi koji žive u zemlji koja je nedavno preživjela fašističke zločine. Mi smo bili svjedoci kako to izgleda kada ljudi govore jezikom mržnje, kada protjeruju ljude, uzimaju imovinu i ubijaju samo zbog toga što pripadaju drugoj vjeri ili drugoj naciji. Ja smatram da odluka o davanju imena nekoj pogotovo obrazovnoj vaspitnoj ustanovi treba da odražava na neki način i vrijednosti koje svi mi želimo da gajimo u ovom društvu. Mi smo, nažalost, svjedoci da u našem okruženju i u nekom dijelovima naše zemlje se povampiruje duh fašizma. Da se ljudi koji su bili pripadnici fašističkih pokreta, prepoznatih, osuđenih u svijetu, rehabilituju i da, nažalost, gledamo kako trgovi, ulice i škole dobivaju njihova imena. Ono što ja nisam mogao da vjerujem, da ću doživjeti da u mom Sarajevu dođem u poziciju da razgovaramo nečim ovako. Mustafa Busulović je čovjek koji jeste bio zagovornik fašističke ideologije. To je čovjek koji je javno likovao zbog činjenice da nema više Jevreja na Baščaši, i o tome postoje dokumenti. To je govorio u vrijeme kada je trajao holokaust, jedan od najvećih ikad zabilježenih masovnih zločina. Mislim da ćemo mi, ukoliko donesemo ovakvu odluku, napraviti fatalnu grešku. Umjesto da budemo oni koji će se boriti protiv fašizma, koji će povući jasnu granicu šta je to što se smije ili što se ne smije raditi ili reći, svrstati se na stranu onih koji vrše sve civilizacijske norme. Zbog ove činjenice i zbog toga što smatramo zaista da bi donošenje ovakve odluke predstavljalo katastrofalan i necivilizacijski čin ove skupštine, mi, poslanici ove tri stranke, smo odlučili da izađemo i da time pokažemo da ne želimo ni na kakav način da učestvujemo u jednom ovakvom djelu. Hvala.